Nakon što je dan ranije HDZ potpisao koalicijski sporazum najprije s Dustrom, a potom i s DDS-om, HNS-o Valentin Dujmović takav je ugovor sklopio s, kako kaže, najvažnijim i najmoćnijim partnerom, građanima. Obići ću svaki kvart, svaki dio grada, svaku ulicu i potpisivati koalicijski sporazum s njima, s ljudima. Oni su mi bitni, jedino koalicija s njima može donijeti dobrog, kvalitetnog gradonačelnika. Članovi HNS-a iskoristili su priliku i za druženje s građanima, a onima koji nisu bili na placi poručili su sljedeće. Izađite na izbore, idemo im pokazati zube. Vi birate gradonačelnika, ne Mato i Per. Naš koalicijski sporazum ima samo jedan članak, odnosno u tom koalicijskom sporazumu ja jamčim sugrađanima da ću program koji sam iznosio u kampanji izvršiti, obećanja ispuniti, da ću biti pošten i dobar gradonačelnik. Za kampanju kandidati imaju još točno 6 dana. HNS-ovci najavljuju kako će biti na štandovima kao i do sad, s ciljem približavanja izbornog programa građanima.